ako pogledate FIFA-inu prije 4-5 godina, pogledate nekakav FIFA-in ovu rang listu reprezentacija, uvijek smo govorili, ima ona grupa najboljih, Brazil, Argentina iz Južne Amerike, iz Europe, Njemačka, Francuska, Italija. Belgija je u osnovnom druga. Belgija je bila druga na toj FIFA-inoj. Mi smo bili tu negdje u gornjem dijelu skupine drugih. Nema više toga. Hrvatska je dio najkvalitetnijih svjetskih ekipa. Sigurno. I nema niko pravo da uopće, kad nabraja najbolje reprezentacije, ne nabroji i Hrvatsku u tome. Koliko god mi bili maleni i sitni, ali pitajte Talijane koji nisu ni došli, pitajte Španjolce, pitajte Njemce, Belgijance, kako gledaju na Hrvatsku. Oni nas više cijene nego mi sami sebe.